Hvala lijepa na gostoprimstvu. Tek sada vidim koliko nas je puno ovdje u Mostaru. Veliko mi je zadovoljstvo biti danas u ovom prekrasnom povijesnom gradu, gradu kulture, gradu baštine, gradu UNESCO-a, gradu stjecišta više naroda u Bosni i Hercegovini i gradu u kojeg uvijek rado dolazim, i to već po drugi put kao predsjednik Vlade Republike Hrvatske. Najprije pozdravljam predsjednika predsjedništva gospodina Ivanića. Dragana, hvala na suradnji, na potpori, na kontinuiranom dijalogu. Pozdravljam i predsjednika Vujanovića koji je s nama, premijera Vučića, još jednom čestitam na izboru, kao i mog kolegu Denisa Zvizdića s kojim smo se jutros sastao, gdje smo dogovorili daljnju suradnju između Vlade Republike Hrvatske i Vijeća ministara. Posebno zahvaljujem na pozivu i našem predsjedniku Vlade Hercegovačko-neretvanske županije, gospodinu Hercegu, gradonačelniku Mostara, gospodinu Bešliću, i još jednom zahvaljujem direktorici sajma, gospođi Bošnjak, na izvrsnoj organizaciji. Također, drago mi je da je u izaslanstvu Republike Hrvatske ovdje i potpredsjednik Hrvatskog sabora, Milijan Brkić, da su tu brojni saborski zastupnici, državni dužnosnici, sva nadležna ministarstva od gospodarstva, turizma, poljoprivrede, vanjskih poslova, Ureda za Hrvate izvan Hrvatske, a posebno zahvaljujem Hrvatskoj gospodarskoj komori, njenom predsjedniku Luki Buriloviću, koji je učinio još jedan veliki napor da Hrvatska kao zemlja partner na ovom 20. sajmu bude zastupljena i sa najjačim predstavnicima hrvatskog gospodarstva i na individualnim štandovima i na skupnom štandu hrvatskog gospodarstva. Posebno mi je drago da će i ovaj događaj, koji je, kao što su već rekli moji prethodnici, jedan od najreferentnijih sajmova na jugoistoku Europe, biti dodatni korak za unapređenje trgovinske razmjene, stvaranja zajedničkih partnerstava u gospodarstvu i povećanja ulaganja. To je cilj ovakvih skupova, a on je sa vrlo sofisticiranim djelovanjem organizatora postao i prepoznatljiv i bitan politički skup koji pridonosi kreiranju općeg ozračja suradnje, zajedničkih napora na rastu BDP-a svake od država koje su ovdje prisutne, a osobito u unapređenju i dinamiziranju europskog puta. Drago mi je da se sajam organizira na 30.000 kvadrata izložbenog prostora, da su ovdje zastupljeni gospodarstvenici iz više od 30 zemalja, a da sve skupa ima skoro 800 izlagača. To je respektabilno, to se cijeni, uvjeren sam da će svako od njih odnijeti iz Mostara u ova 4 dana do 8. travnja niz budućih suradnji, ugovora i potencijala za rast i razvoj vlastitih kompanija. Ono što želim reći da su Hrvatska i Bosna i Hercegovina važni trgovanski partneri. Bosna i Hercegovina je Hrvatskoj bila 6. trgovinski partner u prošloj godini, a Hrvatska Bosni i Hercegovini 1. Smatramo da ta razmjena koja sada ima 1,8 milijardi eura ima odličnu perspektivu daljnjeg dinamiziranja. Tome će, čvrsto sam uvjeren, pridonijeti i stupanje na snagu protokola u sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju koji će omogućiti daljnju liberalizaciju trgovine i koji će biti pozitivno iskorišten od svih gospodarskih aktera. Također mi je drago da je Hrvatska u proteklim godinama sa 1 milijardu eura nastupila kao ulagač u Bosnu i Hercegovinu, to je skoro 20% naših ukupnih inozemnih ulaganja, dovoljan signal koliko nam je Bosna i Hercegovina važna u našim nastojanjima da unaprijedimo suradnju i u području energetike, prometne povezanosti, telekomunikacija, graditeljstva, prehrambene industrije, metaloprerađivačke industrije, elektrotehničke industrije i drvoprerađivačke industrije.
jedan od vrijednih primjera suradnje, pa čak i dijelom suvlasništva Republike Hrvatske, Mostarski aluminij, vodeća izvozna kompanija kojoj želimo još veću kvalitetu i još bolje poslovanje, o čemu su nas njeni čelnici izvijestili danas. Posebno mi je drago da je jedna od tema ovoga gospodarskog sajma i prometna povezanost, europski prometni koridori preduvjet su pravo substantivnog dugoročnog razvoja svih zemalja. Drago mi je da Bosna i Hercegovina i Hrvatska, koje su bespovratno povezane, ja bih rekao, prometnom povezanošću i geografskim položajem, rade na realizaciji koridora 5C i drugih prometnih pravaca poput Jadransko-Jonskog koridora, koji moraju omogućiti da ovaj dio Europe bude čvrsto integriran u transeuropske prometne mreže, te da se koriste sredstva iz instrumenta za povezivanje Europe. To mislim da je korisno i za Hrvatsku, i za Bosnu i Hercegovinu, Srbiju, Crnu Goru, sve naše susjedne zemlje. Želim reći da je Bosna i Hercegovina Hrvatskoj prijateljska, susjedna zemlja, zemlja u kojoj žive Hrvati kao konstitutivan narod. Želimo tu suradnju unapređivati, riješiti sva otvorena pitanja, inzistirati na ravnopravnosti svih konstitutivnih naroda i drugih koji žive u Bosni i Hercegovini, i tome dajemo svoj obol i u bilateralnoj suradnji i na međunarodnoj razini. Poznato je da smo prošle godine pomogli političko-diplomatske napore Bosne i Hercegovine za podnošenje zahtjeva za članstvo u Europskoj uniji. Bio je to izuzetno veliki poduhvat Bosne i Hercegovine, njenih političkih čelnika, njene diplomacije, i bilo mi je veliko zadovoljstvo da smo tada, ja i moji kolege, istina ulozi europskih zastupnika, dali jedan fini doprinos koji je taj događaj omogućio 15. veljače prošle godine. Taj formalno pravni čin, ta karta koju je odigrala Bosna i Hercegovina, za mene kao velikog prijatelja i zagovornika Bosne i Hercegovine znači početak jedne nove, ozbiljnije, zrelije faze odnosa i postupka i procesa europske integracije. Od tu se očekuje viši stupanj odgovornosti i angažmana, kvalitetnija koordinacija, izuzetan administrativni i politički napor rade tijela Bosne i Hercegovine sada, u vrijeme kada se odgovara na upitnik Europske komisije, a tih pitanja je preko 3000, to će biti pravi test spremnosti i snage Bosne i Hercegovine kao države da pokaže kakva je situacija trenutno sa njenim pravnim sustavom, sa njenim sektorskim politikama, sa njenim gospodarstvom i u konačnici i sa ispunjavanjem ključnih političkih kriterija. Nakon toga slijedit će mišljenje Europske komisije, na tome treba raditi, lobirati. Mi ćemo sa svoje strane sa najsvježim iskustvom pomoći kao što smo radili do sada i vjerujemo da će i komisija napore Bosne i Hercegovine u provedbi reformske agende, provedbi političkih, gospodarskih i socijalnih reformi prepoznati, te da će se krenuti u drugu fazu, u fazu u kojoj su trenutno i Crna Gora i Srbija, a to je faza pristupnih pregovora. Upravo taj pokušaj da Bosna i Hercegovina uhvati priključak tom putu, za mene je temeljna zadaća. Ona je s aspekta Hrvatske i našeg iskustva ključna i za kvalitetno funkcioniranje zemlje i za njen gospodarski rast i razvoj, njenu stabilnost, a i odnose među konstitutivnim narodima. To je bit i to je ključ. Europski put je okvir koji jamči sigurnu, prosperitetnu i funkcionalnu Bosnu i Hercegovinu, a ja ću se osobno za to zalagati na Europskom vijeću, moji ministri na raznim vijećima, zastupnici u Europskom parlamentu. Budite sigurni da imate prijatelje koji vas vole, koji poznaju ovu zemlju i koji će biti vaš glavni angažirani lobist i glasnogovornik u europskim institucijama. To radimo iskreno, bez ikakve zadrške, i činit ćemo to jer smatramo da je to dobro i za Bosnu i Hercegovinu i za Hrvatsku. Želim još jednom ovaj puta zahvaliti svim organizatorima, najaviti zajedničku sjednicu Vlade Republike Hrvatske i Vijeća ministara Bosne i Hercegovine u lipnju. Imamo puno pitanja na kojima trebamo raditi. Spremni smo te izazove preuzeti na sebe, pokušati stvoriti pozitivno ozračje koje, čini mi se, se već osjeća,
da bi upravo vi koji ste ovdje, to su prije svega gospodarstvenici, imali što kvalitetniji, povoljniji ambijent za poslovanje, za ulaganja, za zajedničke pothvate, za realizaciju vaše hrabrosti, smjelosti i odlučnosti da ideje i znanja realizirate na dobrobit sebe, ali onda na taj način i vaših zemalja i vaših partnera. Pridružujem se predsjedniku Ivaniću koji je sajam već otvorio, ja vam na tome čestitam i želim vam svima uspjeh. Zahvaljujem poštovanom gospodinu Andreju Plenkoviću, predsjedniku Vlade Republike Hrvatske. Mi smo čekali te tri slatke riječi, proglašavam sajam otvorenim, ali evo.